Danas smo obišli radove na školi u općini Sutivan koje sufinancira Splitsko-dalmatinska županija. Sukladno nacionalnom planu oporavka i otpornosti provodimo projekte razvitka cjelodnevne škole, odnosno da sva naša djeca budu u istoj smjeni, da se druže. Ovdje u Sutivanu to radimo iz vlastitih sredstava. Danas smo svjedočili sreći i zadovoljstvu svih djelatnika škole i djece koji su upisali sastave. Ipak su svi naši građani, naši djelatnici škola i naša djeca nama u prvom planu i Splitsko-dalmatinska županija je zadovoljna da može pomoći i općini Sutivan. A također smo i zadovoljni i u obilasku radova budućega projekta koji ćemo graditi kroz ITP za otoke iz europskih sredstava koje daje naše Ministarstvo regionalnog razvoja. Općina Sutivan i općina Postira zajedno su napravili zajedničku prijavu, dokazali sinergiju i suradnju cijelo otoka Brača, a kroz ITP za otoke, za naše otoke osigurano je preko 36 milijuna eura i to će dakako dati jedan dodatni potporu svim općinama na području Brača, Hvara, Šolte i Visa da se razvijaju zajedno u istom smjeru. Ovdje u općini Sutivan imamo povećan broj učenika razredne nastave i iz tog razloga odlučili smo se u suradnji sa općinom na ovaj zahvat rekonstrukcije i uređenja osnovne područne škole u Sutivanu na način da ćemo stvoriti uvjete da sva 4 razreda osnovne škole ovdje rade u jednoj smjeni i time će ova područna škola od iduće školske godine, dakle od rujna 24. početi raditi u jednoj smjeni, što je značajan podatak za sve roditelje učenika, ali i za same učenike. Znači podizanje pedagoškog standarda, omogućavanje djeci pohađanja izvanškolskih aktivnosti u poslijepodnevnom terminu i na kraju podizanje standarda života u sredini kao što je općina Sutivan. U našem posjetu župana posjetili smo dvije stvari. Prva je osnovna škola u Sutivanu koja je u procesu rekonstrukcije, ne bi bila moguća bez značajne pomoći sufinanciranja županije. I ovim putem se zahvaljujem. Drugi projekt koji smo obišli je rekonstrukcija državne ceste, projekt vrijedan 2 milijuna eura, dužina zahvata je 5 km, cesta se širi u momentima 60 do 80 cm i povećat će značajno sigurnost svih sudionika u prometu.